Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Od prije dva mjeseca u posao razminiranja minskih polja na poljoprivrednim površinama u Tenji uvedena je osječka tvrtka Amonal. Jutro su počeli s uništavanjem 62 pronađene mine. Kako doznajemo, veličina ovog projekta iznosi 36.500 četvornih metara. Prema evidenciji djelovodnika miniranja na projektima površina je postavljeno 248 protupješačkih i protuoklopnih mina. Samo na susjednim razminiranim površinama u ranim poslovima pronađeno je više od 800 komada različitih mina. Zanimljivo je da se cjelokupni radovi financiraju donatorskim sredstvima Centra za poduke i prevodilaštvo iz Zagreba, SPES, u iznosu od 256.000 kuna uz određena dodatna sredstva koja su osigurana u državnom proračunu. U povodu Međunarodnog tjedna dojenja, predsjednica Osječke udruge za potporu roditeljstvu Sretna obitelj uručila je ravnatelju Doma zdravlja promotivni zidni pano pod nazivom Kutak za majke. Ovaj pano nastao u sklopu projekta poboljšanja informiranosti o postojanju grupa za potporu dojenju, istaknula je autorica panoa Ines Perić. Inače, naglasila je Svjetska zdravstvena organizacija i UNICEF propagiraju dojenje kao najvažniji čin majke nakon porođaja, a mi smo željeli promovirati taj svjetski trend u lokalnoj zajednici. Stoga smo napravili panoe koji kao vizualni medij nastoje u majkama izazvati pozitivne osjećaje, pružiti im potporu te informacije o dojenju. U gigantskim sendimenzijama i ove godine nad prolaznicima razvija sve prisutna ambrozija. Džambo plakati dio su promidžbeno-edukativnih aktivnosti gradske uprave, jer tko je vidio plakat ne može reći da ne zna kako biljka izgleda. Grad je u edukativno-promidžbenu svrhu za ovu godinu izdvojio 123.000 kuna. Plakati su za sada istaknuti na tri mjesta u gradu. Na plakatima su istaknuti brojevi telefona komunalnog redarstva na koje se primaju dojave o površinama pod ambrozijom. Forum mladih SDP-a drži da sadašnja vlada Republike Hrvatske ne poduzima adekvatne mjere kako bi se izašlo iz postojeće situacije. Na udaru poskupljenja našli su se najosnovniji prehrambeni proizvodi, te su u forumu mladih pokrenuli akciju Stop rastu cijena. Ova akcija je nastavljena i danas. Zbog završetka planiranih radova na rekonstrukciji pruge u Kaputinskoj ulici, od sutra se ponovno uspostavlja tramvajski promet po važećem ljetnom voznom redu. Do daljnjeg se koriste tramvajska stajališta na Trgu Ante Starčevića i to oba stajališta ispred Konzuma i ono ispred Županijskog poglavarstva. Za vrijeme radova neće se koristiti tramvajska stajališta u Kaputinskoj ulici te stajalište ispred turističke zajednice u Županijskoj ulici. Umjereno oblačno i vruće bilo je danas u Osijeku. Dnevna temperatura 33 Celzijeva stupnja, vlažnost zraka 40% i tlak 1007 hektopaskala. Kiša i grmljavina tijekom noći koje bi tijekom sutrašnjih dana trebale prestati, nakon čega slijedi razvedravanje.